Moje ime je Hrvoj Jurić, iza u prikolici su Ena i Max i ovo je naše putovanje električnim biciklom od Osa do Norkapa po zimi. Nakon onih potresnih snimki koje smo gledali gotovo pola emisije, ovo su doista snimke koje dođu nekako kao melem na ranu. Riječ je o snimkama Hrvoja Jurića, Hrvata koji je na proputovanju u Norveškoj. Cilj mu je na električnom biciklu i u društvu svoja dva psa koja smo vidjeli u videu proputovati tu skandinavsku zemlju. Jurić je inače 2019. napravio krug oko svijeta na električnom biciklu, a sada ga uživo uključujemo u Newsnight. Hrvoje, dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu. Ja bih svakako da se prvo osvrnemo na ovaj tvoj put oko svijeta, da nas samo uvedeš u ovu cijelu priču. Znači, 2019. si doslovno okružio planetu. Je li to točno? Pa da, tako je. Po pravilima Guinnessa napravio sam minimalno 29.000 km, točnije 29.061 km u 133 dana, 6 sati i 10 minuta. Krenuo sam iz Zagreba i završio Zagrebu, što je znači krug oko svijeta. Zanimljivo. A što je sad s Norveškom? Je li to dio tog projekta ili nešto drugo? Je. To je projekt koji sam ja nazvao Giant World Tour i sad je Giant World Tour Norway, što znači da testiram električne bicikle na razno razne uvjete, više naglasak na one ekstremnije uvjete. Nakon puta oko svijeta cilj je vidjeti stvarno trošenje baterije u ekstremnim uvjetima, u velikim minusima, sa velikim naporom, što su Ena i Max, koji su tu pokraj mene, u prikolici i svim teretom spojiti Oslo i Norkap, što je nekih 2300 km. Gdje se sada nalaziš otprilike, možeš li nam reći, i koliki je to dio puta? Sad sam negdje na trećini puta, nalazimo se u Namsosu, to je jedan gradić, hajmo reći na obali Norveške. I idemo sad cestom za koju kažu da je najljepša cesta u Norveškoj, odnosno ta, ajmo reći, prijevod bi bio primorska cesta, jel? Koja ide kroz fjordove sve do mjesta Bodo. Nama je Bodo poznat možda po nogometnoj utakmici u Ligi prvaka s Dinamom. I sad smo na toj dionici i to je sad drugi dio putovanja. Prvo je bio Skandinavsko gorje, sad idemo u fjordove, treće je Lofoten otočje i četvrto je sjever. A kad si krenuo iz Zagreba? Pa prije neka, danas je nedjelja, ne, ponedjeljak, prije nešto više od dva tjedna. Ne znam baš dane koji, jer više manje svaki nam je isti, pa moram biti fokusiran na cestu, tako da, jel?
Blago tebi što ne moraš brinuti koji je dan. A ako si sad na trećini puta, znači li to da ćeš još 4 tjedna otprilike biti na proputovanju ili... Ja se nadam manje. Ja se nadam manje, jer ovaj veliki težak dio što je prvi na putu, u Skandinavskoj gori smo prošli, sad je taj, ajmo reći, jako, malo nezgodniji dio unutrašnjosti, jer sam imao izbor ići kroz cestu M6 od Trondheima do, ajmo reći, moje rane i malo gore i prijeći Saltfjellet planinu, to sam ostavio po strani jer cesta E6 je dosta prometna cesta i sad idem po fjordovima, tako da je ovaj teži dio iza nas. Sad bi ovo trebalo biti pod navodnicima lakše, jel? Ali sad sam vidio da kako moram pratiti vrijeme i situaciju na cesti, da li je neki tunel zatvoren, cesta i sve ostalo. Vidio sam da smo praktički u epicentru jedne vrlo žestoke oluje koju u Danskoj su nazvali Oto. E sad, jako smo uvjetovani vremenom. Ako budemo imali jak vjetar, znači da će biti koji dan duže. Ali vodim se za tim da idemo koliko bude trebalo. Jel? Kad ste natrag u Hrvatskoj onda? Po tvojim procjenama. Ne možeš nam točno reći, naravno, ali što misliš? Da, ne znam. Mislim, ne želim ništa projecirati sad. Bitno mi je da njih dvoje su ok, da ne bude nikakvih problema i da završimo sve. Da se vratimo doma kako smo i krenuli. Sa kojom kilo manje, ali to je normalno. Hrvoje, sljedeća ruta je Island. To si mi rekao kad smo razgovarali telefonom. Ono što naše gledatelje i mene zanima, kako si se uopće pripremao na ovaj put i zapravo što te uopće motivira na ovako nešto? Ja sam moj Giant World Tour zamislio kroz 3 projekta. Prvi put oko svijeta, drugi je Norveška i treći Island. Jedna ću time zaokružiti sve ono što sam planirao raditi sa električnim biciklima. I vrlo vjerojatno što se tiče bicikla, to je moja mirovina, ja, gotovo je s takvim načinom putovanja. Šta me goni? Pa mislim, i kako sam se pripremao, recimo 2 mjeseca sam bio u Gorskom Kotaru u Fužinama, tamo smo bili smješteni, ali smo bili posvuda od Matić Poljane, Delnica, Skrada, svugdje okolo, jel? I cilj mi je bio pripremiti se fizički na niske temperature. I onda se dogodilo to da je praktički mjesec dana kiša padala. Tako da pripremili smo se koliko smo mogli. Ja sam nabacio nešto više kilograma, tako da sam sa 95 kg krenuo. Trenutno sam negdje na 93, što znači da sam 3 kg izgubio u 2 tjedna. Što je u početku brzo gubite kilograme, kasnije to se nadoknadi jer je promjena načina života, tempa i sve ostalo. Pa to sve utječe. Ja ovo radim od 2011. godine. Krenuo sam sasvim spontano, slučajno, bježao sam od problema u kojem sam bio, nazovimo to problemom, tad se to činilo kao kraj svijeta, ali zapravo nikakav problem nije bio ako usporedimo sa sadašnjim stvarima i iskustvom koje imam. Tako da jednostavno kad sam krenuo, naravno za put oko svijeta sam se pripremao i fizički i psihički svakako, ali jednostavno to je postao moj način života. Tako sam počeo živjeti, putovati, kretati se, sad imam 2 psa s kojima sam non stop vani i ne mogu reći da sam se posebno nešto ekstra pripremao za ovaj pothvat, pričam se, jer jednostavno to je način kako ja živim. Nekom je to super, nekom je to klošarski, nekom je to nedostižno, ali ja mislim da se ne razlikujem ništa posebno od nekog ko cijeli svoj život provede na poslu kojeg zaista vole. Evo, tako bi nekako to i se izrazio. Hrvoj, rekao si mi danas također u razgovoru, svaki posao, odnosno svaki način života ima svoje za i protiv. I kad sam te pitala zapravo kakav je to život, rekao si pa ja sam nomad. Znači, shvatila sam zapravo da nemaš niti kuću u Hrvatskoj. Da, od prošle godine, s obzirom da puno stvari se otvorilo nakon puta oko svijeta. Neke su se vrata zatvorila, naravno. Neki ljudi su se maknuli i to je tako u životu. Jel? Ali nakon tog puta oko svijeta mnogo toga mi se otvorilo i shvatio sam da taj put oko svijeta, to radite jednom ili nijednom u životu, ja sam to odradio i više ne planiram takve stvari raditi, jer iskreno Norveška, ovaj put je ipak drugačiji od tog puta oko svijeta, a sve više me privlačilo to da budem s one strane kamere. Znači da ja fotografiram, da ja snimam, da jednostavno sve ovo što sam prolazio više manje sad prolazim kroz neke
s nekim drugim parom očiju. Bilježim na drugi način, zapravo umjesto bicikla ili uz bicikl, kamera je sad još jedan od načina mog izražavanja. Na taj način me je zapravo odveo i u Rumunjsku gdje sam fotografirao medvjede u Karpatima, na Durmitor nekoliko puta, Alpe više puta, Skandinaviju prošle zime gdje smo polarnu svjetlo snimali. I jednostavno ja sam sve više vremena provodio na cesti i 4 mjeseca smo s kamperom putovali po Balkanu, to je jedan jako divan projekt bio. Jednostavno sam shvatio da mi je kuća velik teret, kuća je prevelika, pogotovo za mene samog, odnosno za nas troje, i odlučio sam ju prodat, ali kuća je definitivno u boljim rukama sad nego što je bila kad je bila kod mene. I tako smo par mjeseci živjeli u autu, gdje smo ono, spavali bi po brdima, imam gore krovni šator, imam solarni tuš unutra, kuhalo. Praktički više manje, ništa se puno nije promijenilo u mom životu, osim što sam 100 i nešto kvadrata zamijenio sa jednim autom. Jel? Ali znači da se mogu recimo budit, ne znam, u karavankama ili na Velebitu recimo, uz fenomenalan izlazak sunca i jel, jednostavno biti tamo gdje se osjećam kao da sam svoj. Doista je prekrasno stvarno prati tvoju priču i na društvenim mrežama, budući da dijeliš sve te informacije. Nije problem. S obzirom da kažeš da nemaš kuću, kako ćeš sad kad se vratiš u Hrvatsku između tog puta na Island? Odnosno između povratka u Hrvatsku i tog puta na Island, gdje ćeš uopće biti? Pa ako se netko javi, evo, ako me hoću udomiti, nek se slobodno ostavi podatke u režiji. Ne, imam plan, neko vrijeme ćemo biti, rentat ćemo stan dok završim fotoknjigu s ovog projekta i tak neke druge stvari, film na kojem Tin Borovščak i ja radimo u ovom projektu u Norveškoj. I onda kreću promocije te fotoknjige i dokumentarca, što planiram nešto duže raditi. Imam još neke projekte u kojima još ne mogu pričat ovako javno, tako da kad dođe vrijeme sve unaprijed, recimo do polaska na Island, ako bude sve po planu na godinu, je već sve popunjeno. Tako da ne bojim se zato da neću imati gdje biti ili spavati ili stanovat. Na kraju krajeva opet mi moj šator krovni ostaje, kad bude ljeto lakše spavati u njemu nego po zimi. Mislim, spavali smo i na minus 20 u krovnom šatoru, nije baš preporučljivo, ali se može spavati. Zvuči zanimljivo. Fascinantna je priča i sa tvojim psima. Taj dio isto možemo pratiti na društvenim mrežama. Koja je priča s Maksom, koja Senom? Oni su isto tvoji vjerni suputnici. Suputnici, da. Eno sam udomio, to jest došla je kod mene prije nešto više od 5 godina. Jedna draga djevojka Dela kod Petrinje ju je pronašla, ona i njen momak. I ona je baš ono, imala 10 mjeseci, bila je baš lajav pas. Baš pas koji je vjerojatno prošao ne baš lijepu torturu, ili ne znam kako bih to rekao, evo, ustala se, možete ju vidjeti ovdje, a Maks je ovdje pokraj. Ena je imala, kad je došla kod mene, imala je dosta fobije prema biciklistima, odnosno prema biciklima, kad bi neko iznena došao, lajala je, grizla je, kidala je, i to su sve neke stvari koje pokazuju da je pas prošao ne baš lijepe trenutke na cesti. Ja ne mogu znati što, ali to je prvi put sam se ja susreo sa takvom odgovornošću da brinem o psu. I onda, naravno, postoji moj suputnik i kad se puno toga izdogađalo i među vremenom je i majka preminula, bilo je zaista teških situacija. Možda jedna od težih situacija bila je ostaviti nju i otići na put oko svijeta, jer ja znam da ću se vratiti, ali ne mogu ja njoj reći, na čekaj, sad 4 mjeseca, sad ću ja doći. Uglavnom sve je to nekako dobro prošlo i onda je došla korona i problemi i teška situacija i besparica i svašta nešto. Onda prvi projekt kojeg smo imali, Via Adriatica Bike, gdje sam ucrtavao, to jest gdje smo ucrtavali biciklističku rutu ove Via Adriatike, to vam je jedna dugačka planinarska ruta od 1100 km, mi smo napravili 1300 negdje, od Prevlake do Premanture. I predzadnji dan smo upoznali Maksa. Maks je imao svoju obitelj, ali u tom trenu kad smo mi došli,
nisu se mogli brinuti o njemu, tako da, mislim, ja sam i dan danas super s tim ljudima, čujemo se. I ovaj, oni su jednostavno pristali su na to da ja njega udomim i udomio sam ga par dana poslije. I tako, mislim, stvari u tome da su njih dvoje tako dobro kliknuli, da je to, ja to još nikad nisam vidio, da tako si dva psa kliknuo. Znači, bolje nego ljudi, kak si znaju kliknuti. Naravno, ona je glavna u svemu, ali opet ja sam tu koji je vođa čopara kojeg moraju slušati. Tak smo mi eto počeli putovati zajedno. Tak sam se ja na neki način i projekte radio, gdje mogu i oni sudjelovati. U početku nisam razmišljao da će ići sa mnom u Norvešku, ali onda jednostavno, najiskreno da vam kažem, nisam imao srca ostaviti ih doma. To je, iskreno ne mogu reći. Jel? I onda smo isprobali prikolicu, jednu drugu i tak kombinirali svašta nešto. Sad sami ulaze u prikolicu i uopće nije problem. Radimo dosta pauza preko dana, tako da se oni mogu istrčati. I evo, na neki način pišemo. Uživate zajedno. Zanima me još je li bilo nekih, primjerice, opasnih situacija na ovom sad proputovanju ova posljednja dva tjedna? Ne. Mislim, kako da vam kažem, ja stvarno imam sad dosta iskustva što se tiče putovanja biciklom, pogotovo zimskog putovanja, gdje sam već ovo radio 2016. godine s običnim biciklom. Tu sam imao problema gdje me snježna oluja bacila sa bicikla. Ja ne kažem, to se i sad može dogoditi da naiđemo na snježnu oluju, ali sad sam iskusni, imam bolju opremu i znam, što je Max? I znam ovaj pratit, kak bi rekao, promjene i na svom tijelu i na cesti, tako da svaku mogućnost za opasnost pokušavam predvidjeti unaprijed. I ako je recimo danas, recimo sutra će biti katastrofa vrijeme, nećemo ići van. I to je jednostavno. Prevažni su mi oni, a i ja sebi sam, da bi se sad upuštao rizik u kojeg bi se možda upustio da sam u počecima, jer sam onda tako razmišljao. Ipak je u ovoj čelovi glavi nešto iskustvo ostalo. Još zadnje pitanje, zanima me koja je najljepša situacija koja ti se dogodila, evo, 2019. kad si krenuo na put oko svijeta. To mi je fascinantno, moram ponoviti, znači doslovno si okružio planetu i koju ćeš pamti do kraja života. Možda se dogodila i u Norveškoj sad, ali znači u tom periodu. Aha. Pa recimo, jedno jutro u Sjevernoj Americi, to jest jedan dan, sam imao 7 medvjeda u cestu, uključujući jedno mladunče. To mi je jedan tako prekrasan prizor bio, jer uglavnom se ljudi boje medvjeda i općenito divljih životinja, a stvari sa divljim životinjama da vas one neće napast ako se ne osjećaju ugroženo. A osjećaju se ugroženo ako čovjek ide prema njima i, ne znam, pokuša nešto. Idem kroz divljinu, cesta je sve, ono, ajmo reći, neka civilizacija, ali to je bilo takav lijep osjećaj vidjeti kako priroda funkcionira mimo nas. Kako stvari idu kako treba ako čovjek ne gura prste tamo gdje im nije mjesto. I recimo na tom projektu i onda poslije, pogotovo sad kad sam recimo i nedavno sam, ne znam to baš pametno reći, bio u Gorskom Kotaru prije polaska i naišao sam na srnu koju su napali vukovi nedugo nakon što sam ja došao. To je bio jedan ružan prizor, jel? Ali tak priroda funkcionira i u onom svom najčišćem i najprljavijem smislu gledano našim očima. I jednostavno, sama ta činjenica da sam sve više počeo biti u prirodi, fotkati životinje i dijeliti neke stvari s njima je možda najbolje što mi se u zadnjih godina i dogodilo. Da ne trčim toliko za... Ne mogu reći da ne trčim za materijalnim stvarima, novac je bitan, da nema novaca ne bi sad bio ovdje gdje bi bio, ne bi imao laptop i sve ostalo, fotoaparat. Ali nekako, kroz sve te stvari koje sam prošao i put oko svijeta, gdje sam shvatio, ok, napravio sam put oko svijeta, šta je sad dalje, na mjesec, jel? Jednostavno došli su njih dvoje, spustili su me na zemlju i onak, na neki način sam se nekako više uhvatio prema tim, ne znam, boravku u prirodi i svim tim stvarima. I mislim da je to jedna od ljepših stvari koja mi se uopće dogodila u mom životu, a ne samo ovo što radim.
Ja ne znam, ja sam sad otišao predaleko, a mislim da ste shvatili bit. Ne, nisi otišao predaleko, ovo je doista jedna lijepa poruka za kraj ovog razgovora, inspirativna, svakako inspirativan razgovor, mislim da bi nam svima koristilo više da provodimo vrijeme sa životinjama i u prirodi, da poštujemo prirodu, tako da moram priznati da ti malo zavidim na ovom tvom životu, iako se ne mogu zamisliti, naravno sad u toj ulozi imam previše kofera sa strane, ali Hrvoje, sretan ti put u nastavku putovanja, sretno se vrati u Hrvatsku i onda se vidimo kod nas u studiju kad se vratiš. Ako smijem samo još nešto dodati, naravno. Baš već za te kofere. Znači ja sam kao i svi imao puno stvari doma. Kroz godine dok sam krenuo putovati, ja sam putao sa jako malo novaca, gotovo sa ništa. Stvarno i prijatelji su mi pomagali i dobri ljudi na cesti. I uglavnom sam vozio praznog želuca i vraćao se sa pozitivnom nulom i svašta nešto. I onda kad sam došao do toga da si mogu priuštiti stvari, sam shvatio da meni masa toga zaista ne treba. Ne sad da mi ne treba šampo za tuširanje ili ne znam odjeća, treba mi, ali masa tih stvari koje mi imamo, kad bi se samo malo maknuli od toga, par dana u prirodi, par dana vamo, par dana tamo, shvatili bi da zapravo imamo puno previše kofera koji nas vuku dolje, a ne da idemo dalje. Eto, naravno, hvala na poziv. Ja sam više mislila na dijete, muža i slične ove kofere tog tipa, ali... To ne... da. Hrvoje, hvala ti još jednom. Hvala. Hvala. Poštovani gledatelji, i dalje u emisiji pratimo zbivanja na terenu u Turskoj i Siriji nakon dva razorna potresa koji su te dvije zemlje pogodili danas oko 18 sati. Odlazimo na kratki reklamni blok, a u nastavku ćemo govoriti i o najvažnijim sportskim vijestima dana.